čovjek se svestrano treba razvijati. On počinje od začeća i raste. Neprestano se mijenja u svakoj sekundi, minuti, u svemu, sve do svoje fizičke smrti. Čovjek začinje polako misliti i razmišljati već u majčinoj utrobi, sigurno ima neke intuitivne misli. On čuje, doživljava, to je znanost nam dokazala. Već spoznaje mnoštvo stvari, a onda polako kad dođe do određene dobi i već kao dijete i odrastao poče razmišljati se više i onda upotrebljava se više i svoj mozak koji je onda narastao i onda i preko mozga razmišlja i diskurzivno, ne više samo intuitivno. I razmišljati intuitivno znači cjelovito, vidjeti stvari kao bljesak, kao nešto što ti je u bljesku osvijetlilo stvari, ti ih vidiš, to je intuicija. Diskurzivno pak spoznanje, to je to kad razmišljanjem dolaziš sve dalje i dalje. Ovo intuitivno razmišljanje, to je nešto što mi imamo od početka, još dok i nije razvijen naš mozak, niti naši živci. Već bez tijela mi zapravo intuitivno razmišljamo. Ali diskurzivno ne možemo drugačije, nego možemo samo time što imamo mozak. Jer diskurzivno znači razmišljati o ograničenim stvarima, matematički, kemijski, fizikalno. Razmišljati gledajući stvari oko sebe. I to su točno školastički filozofi rekli, da je nemoguće razmišljati bez određene slike u svojim mislima, bez nečega osjetnoga. Dakle, naše diskurzivno razmišljanje je zapravo vezano uz ovu materiju. I zato je normalno da mnoštvo ljudi kaže da su ateisti. Zašto? Jer kaže razmišljali su o Bogu, nisu došli do njega. To je jednako kao da čovjek se dade na istraživanje svojih misli i juri kroz šume i prašume, preko brda i dolina, juri i traži svoju misao. Stani, razmisli i misao o tebi. Boga nema gdje ga nema. Zato se Boga spoznaje intuitivno, neposredno. Jer je on duh čisti. A budući da smo mi vezani uz tijelo, zato mi diskurzivno razmišljamo i onda nam je teško vjerovati samo intuitivnom duhu, samo intelektu. Nego tražimo uvijek da taj intelekt potvrdimo argumentima razuma, racija. Sve su to tako zanimljive stvarnosti. I kad u njih ulazimo, poštovani slušatelju, tada iz trenutka u trenutak zapravo prepoznajemo kako smo mi iznutra bogati. I tada uviđamo polako kako su naše spoznaje tako različite, prebogate. Vi gledamo osjetni svijet svojim osjetnim spoznajama. Mi gledamo svijet razumski svojim razumskim spoznajama. Mi svojim emocijama dokučujemo stvari oko sebe i reagiramo na njih. Mi svojim intelektom kao flešom dokučujemo stvari i gledamo ih i vidimo čudesno. Kao pjesnik kad dobiva nadahnuće i kao umjetnik kad dobije nadahnuće kako napraviti određenu sliku, kako napisati savršeno djelo. Kako je bogat čovjek zapravo u sebi. I važno je samo da koristi sve svoje sposobnosti da bi bio velik. Čovjek, dakle, raste. Kako raste njegovo tijelo pa sve do smrti, tako raste i njegova spoznaja. Tako različite, kao stablo koje se razvija u grane, tako i čovjek počinje sa intuitivnom spoznajom u utrobi majke, onda polako se razvija u osjetnu spoznaju, očima, ušima, pipanjem i tako dalje, a onda polako u razumsku, emotivnu i tako dalje. I sve do smrti zapravo rastu sve više i više njegove spoznaje. Dolazi preko te razumske do mudrosne spoznaje, koja spaja, mudrosna spoznaja spaja ograničeno i vječno razum i intelekt. Te intelekt u onome što razum istražuje, o ograničenim stvarima, vidi vječno. I tu nastaje onda mudrost.
onda čovjek u svemu što vidi i ono vječno, jer u svemu sadržaj vječnosti, ili bolje, sve drži duh na okupu, svu materiju, svu energiju, sve što postoji. I tako zapravo čovjek raste u svojim spoznajama. On raste također kako u svome tijelu, tako u svojim znanju, i zna uvijek više i više. Onda uči druge, stvara škole, fakultete, piše knjige, udžbenike i preko njih, dakle, priopćuje drugima znanje. I onda stvara, otkriva, stvara novu tehniku, stvara nove softvere, stvara, dakle, sve moguće stvarnosti koje mu daju da on raste preko njih. Čovjek je biće u razvoju. Ako se ne razvijaš, onda si već mrtav. Bit živog bića je upravo da se razvija. I zato je strašno važno. Doćeš u nebo samo ako se razvijaš. Jer nemoguće da ne griješiš, sagriješit ćeš. Ali ako se razvijaš, tada ćeš sjetiti da si sagriješio i pokajat se. To je razvoj. I tad ti je oprošten grijeh. I kad te drugi uvrijede, to te zaboli. I ako to u sebi držiš, to tebe ubija. Postaćeš depresivan i suicidalan. Ili agresivan i užasan prema svima. Ali ako se razvijaš, tad ćeš naputa doći do toga da možeš razumjeti drugog čovjeka koji te povrijedio, da mu oprostiš, i to u tebi nastaje da novi život. Kako je sve neobično i lijepo. Dobro što se čovjek može razvijati. Zato uvijek imaš šansu da se popraviš. Da od svoje bolesti napraviš zdravlje. Da od negativnih misli napraviš pozitivne. Da iz svoje depresije uđeš u optimizam. Da iz toga što se htio ubiti, zavoliš neizmjerno život. Da iz neprijateljstva s ljudima postaneš im prijatelj i da ne moraš voditi ratove i bojati se vječito. Da i ako pojedeš otrov, da ćeš ga ispljunuti i opet ozdraviti. Razvoj je upravo u tome da zapravo neprestano izlazimo iz negativnog, iz zlog i bolesnog i smrti u život. Uvijek dalje i dalje. Život. Dakle, da iz onog ograničenog prelazimo u vječno. Ograničeno to je zlo. To je ono čega nema. A vječno to je dobro. Sve što je dobro, ono je vječno i kad ulaziš u to, ti si vječan. Opet, dakle, nove misli, poštovani slušatelju. I dobro je da budeš nesmiren i da razmišljaš i ti. Poštovani slušatelju, sjeti se da je potrebno uvijek izlaziti i ulaziti. I ako ti to sam ne činiš u svom životu, onda će te život sam natjerati. Jer ti neprestano izlaziš iz sadašnjeg dana i ulaziš u sutrašnji. Izlaziš iz sadašnje minute, ulaziš u sljedeću, novu. Ti izlaziš iz onoga što je bilo i ulaziš u ono što će biti. I neprestano se to događa. Ti si biće izlaska i ulaska. I zato je najvažnije u životu naučiti gubiti i u gubljanju vidjeti dobivanje. Nema gubitka koji ti ne bi stvorio stostruki dobitak. Često sam razmišljao zašto Isus kaže ko se ne odreče svega bez vlastitog života ne može biti moj učenik. I zašto je rekao dajte pa će vam se dati. Stostruko će ti se dati i uzvratiti. Drugim riječima, zapravo, ako ne daješ, tad postaješ siromašan, tad gubiš ono što si imao. Ako nisi sposoban izaći iz onoga u čemu si sada, onda ne možeš ući u novo, ne možeš napredovati, ne možeš rasti. Ako stalno misliš na svoju bolest, na svoju depresiju, ako stalno te muči tvoj želudac, crijeva, ako te muči tvoja glavobolja, srce, pluća, noga, reuma, onda si vezan. I onda stojiš na mjestu. Onda se držiš bolesti. Čovječe, iziđi iz svoje bolesti. Ali ako zaboraviš to, ako ne želiš ostati vezan uz bolest, onda ćeš napraviti korak naprijed, ćeš reći zdravlje, a to je nešto u što ja trebam ući. Optimizam, to je nešto u što trebam ući. Ljubav,
apsolutna ljubav stvoritelja, ljubav moje majke i oca, ljubav mojih prijatelja, ljubav tolikih cvjetova oko mene. U to trebam ući, u ljubav, divno. Osjećam se zlo, trebam ući u dobro. Osjećam se gladan, trebam ući u sitost, idem pojesti nešto. Osjećam glavobolju, uzet ću aspirin i postat će mi glava čista od boli. Zar ne, poštovani slušatelju, kako je strašno važno znati gubiti? Kako je strašno važno znati se odcijepiti, odvezati se od onoga što jesi, da bi bio ono što možeš biti. Jer govorili smo već o ovim našim razmatranjima. Čovjek je ono što može biti, a ne ono što jest. Čovjek neizmjerno nadilazi samoga sebe, to znači sadašnje stanje. I stalno zapravo ima mogućnost ulaženja u novo i novo, slobodno i zdravo i čisto. Čovjek ne smije ići malo ispod zvijezda. On ima dušu koja je za let stvorena, kaže Tin Ujević. Dakle, kad tako promatramo život, onda nam je totalno jasno. Ne treba žaliti što si otišao odavde, što si izišao iz kuće, što si sad na radnom mjestu, a ne kod kuće. Što nisi sad sa dragom osobom, nego sa ljudima s kojima trebaš diskutirati, raspravljati i mučiti se da nešto novo nastane u tvojoj firmi. Ne moraš žaliti što ti je sada sin obolio i ne znaš kućeš s njime. Ne boj se, gledaj njegovo zdravlje. I nemoj sad plakati zato što si izgubio nogu. Gledaj, radi u to da ćeš dobiti, ako treba i umjetno. Ali ako gledaš bolje, zašto misliš da ne bi mogla narasti tvoja noga? Samo zato što smo vezani na ovo materijalno koje ne može dati novu nogu, mi zapravo ne vjerujemo da može nastati nova noga. A zašto to kod Isusa iz Nazareta moglo biti? I to je povijesna činjenica. To znači zato što su ljudi vezani uz nemoć, vjeruju da ne mogu. Vezani su uz to, dakle, da ne može noga narasti. Zato naravno i ne naraste noga. Zato što vjeruju da ne može ozdraviti moleći Boga za zdravlje. Zato ne ozdravljuju. Zato što vjeruju da Bog ne da ono što oni od njega traže. Zato i ne dobivaju, odnosno ne ulaze u ono što mi je Bog već dao. Zar ne vidiš, poštovani slušatelji, da je bit života gubiti da bismo dobili? Ne stalno dobivati i čuvati. Ne, to nema smisla. Dokle god čuvaš ono što imaš, ti ne možeš dobiti ništa novo. Tvoje ruke su pune, tvoje srce puno, ti si vezan. I prema tome, kad si dobio neku bolest, kad si dobio neki udarac, kad si nekog dragog izgubio, prema tome, kad jednostavno se u tebe ugnjezila depresija i suicid i užasna muka i tjeskoba i patnja, tad si vezan uz. Ti to čuvaš u sebi, ti to ne daš, ti se nećeš odijeliti od toga. Nećeš da odskočiš od toga. I zato patiš. Duh je onaj koji oživljava, tijelo ne vrijedi ništa. I ako si vezan uz tijelo i samo tijelo se spoznaje, ako si učio samo prirode znanosti, onda si ti siroče. Jer čovjek nije samo prirodna, fizikalna tvar, nego je on nadprirodna, božanska, duhovna, misaona tvar. I ono što ne može tijelo, to može duh. Duh je onaj koji oživljava, tijelo ne vrijedi ništa. Onome koji vjeruje, sve je moguće. Što je to vjera? Vjera je upravo učenje kako da iz onoga gdje jesi iziđeš. Kako da to izgubiš da bi dobio ono drugo. I kad Isus kaže odreci se svega što imaš, to znači pusti to iz ruku da bi ti je dao stostruko od drugoga. Novoga, veličanstvenoga. Zašto se mi bojimo fizičke smrti? Zato što smo vezani uz to tijelo i ne vjerujemo da bismo mogli dobiti drugo, da ćemo dobiti i nećemo da uzemo ono vječno, dragocjeno. Poštovani slušatelju, zar nisu ovo fascinantne spoznaje? I zar nije ovo nešto gdje bi trebalo početi iz početka, misliti, živjeti, djelovati? Zar nekako je potrebno sasvim drugačije promatrati sebe i svijet, onda bismo živjeli daleko sretnije. Kad ćemo naučiti gubiti da bismo dobili? Ljudi nas uče samo dobivati, pobjeđivati. Niko nas nije naučio gubiti. Nauči to danas.
shvati da gubiti ne znači nešto izgubiti, nego dobiti stostruko ispred sebe, da ono što gubiš je ispred tebe, otišlo ispred tebe i umnožilo se stostruko. Dok ti gledaš natrag, ti ne možeš to stostruko uzeti. Makni se, napred gledaj, ne gledaj ono što gubiš, nego ono što dobivaš. To je cijela mudrost života.